Dobrodošli na Jezikomat, kanal na kojem rješavate svoje jezične dvojbe. Uskrs je najveći kršćanski blagdan. Vremenu Uskrsa prethodi 40-dnevno razdoblje koje zovemo korizma. I kad je riječ o jeziku, odnosno pravopisu, dobro je znati da korizmu, kao i došašće, vrijeme koje prethodi Božiću, pišemo malim početnim slovima. Dakle, i korizma i došašće ili advent piše se malim početnim slovom. U vezi s Uskrsom govorimo o uskrsnoj svijeći, uskrsnom razdoblju, uskrsnom vremenu i sve to također pišemo malim početnim slovima. Ono na što je važno upozoriti to je da mnogi nepravilno upotrebljavaju pridjev koji se odnosi na Uskrs. Naime, taj pridjev pravilno glasi samo uskrsni. Pridjevi koji se tvore nastavcima ni i ski označavaju podrijetlo ili pripadnost. Dakle, pravilno je uskrsni, božićni, ljetni i slično. Pridjevi koji završavaju nastavkom nji označavaju vrijeme i prostor za razliku od onih koji završavaju nastavkom ni. Tako je pravilno današnji, jutrošnji, ljetošnji, gornji, donji. To su dakle pridjevi koji imaju nastavak nji. Međutim, s obzirom da uskrsni ne označava takav pridjev, odnosno da pridjev uskrsni ima značenje koji se odnosi na Uskrs, onda je pridjev koji se pravilno tvori onaj nastavkom ni. Dakle, pravilno je samo uskrsni i od toga pravilno je tvoreno uskrsno vrijeme, uskrsna svijeća, uskrsni ponedjeljak, kao što smo već rekli. Još je nešto zanimljivo u vezi s Uskrsom, a to je uskrsni ponedjeljak. S obzirom na to da je riječ o blagdanu, onda se prva riječ u nazivu blagdana, kao i kad je riječ o bilo kojem drugom blagdanu, piše velikim početnim slovom. Dakle, uskrsni ponedjeljak jest blagdan i neradni dan, to jest i blagdan i praznik, i piše se velikim početnim slovom. Hvala vam, sretan vam Uskrs i lijep vam pozdrav!